Ćao i dobrodošli na moj kanal. Danas ću da pravim kukuruzu. Ovdje u zdjeli imam oko 700 g kukuruznog brašna u koje ću da dodam jednu kašiku šećera, pola šolje ulja i ja ću kukuruzu da mjestim sa kiselom vodom. Reću vam na kraju koliko sam vode dodala. I sada ću da napravim smjesu. Ovo je starinski recept za kukuruzu. Ovo je kukuruza od samo kukuruznog brašna, znači ne dodajem bijelo brašno i ništa. Jednostavno se pravi, brzo se zamijesi, ispeči i evo, smjesa je gotova. Potrošila sam negdje oko litar kisele vode. I umjesto kisele vode možete koristiti normalnu običnu vodu, ali meni je ljepša sa kiselom vode, ljepše se razabere, bude mekša. I sada ću da prespijem smjesu u tepsiju. Evo, tepsiju sam prethodno podmazala sa uljem. Sada ću da prespijem smjesu koju ću da raspodijelim po tepsiji i onda će ići da se peče. Evo, smjesa za kukuruzu je presuta u tepsiju, ide da se peče. Rernu sam već zagrijala na 200 stepeni, ne znam tačno koliko će se peći, reću vam na kraju. I evo, kukuruza je gotova, pekla se 40 minuta na 220 stepeni. Sada ću vruću kukuruzu da prelijem sa vrućom vodom koju sam prokuhala u kuhalu. I ostavit ću da upije. I evo, kukuruza je upila svu vodu. Ja je zalijem uvijek sa vrućom vodom da bude ljepša i mekanija. Ako slučajno ne upije svu vodu, onda višak vode prospite i stresite, a meni je upila svu količinu koju sam nasula, znači otprilike sipate količinu vode. Sada ću kukuruzu da prekrijem sa krpom i ostavit ću je da se prohladi, pa ću onda da isječem da vam pokažem kako izgleda. I evo, ja sam kukuruzu isjekla, pogledajte kako izgleda, još uvijek je topla, vruća. Ništa ljepše sada da se jede kukuruze i kajmak, nešto najljepše. Ja to iskreno rečeno obožavam da jedem. Ja se nadam da vam se dopao recept, isto tako nadam da ćete probati napraviti ovu kukuruzu. Pišite mi u komentarima da li vam se sviđa ili ne. Prijatno!